Vi slušate Poslovni FM, emisiju Zgradonačelnik. Prvu jedinstvenu emisiju na hrvatskom medijskom nebu koju u partnerstvu pripremaju prvi poslovni internet i podcast radio Poslovni FM i portal Zgradonačelnik HR, prvi online savjetodavni servis za svakog suvlasnika u Hrvatskoj. Samo na Poslovnom FM. Dobrodošli na Poslovni FM u emisiju Zgradonačelnik. Ja sam Ana Leko, urednica emisije. U ovoj epizodi bavimo se temom koja sve snažnije oblikuje tržište nekretnina, energetskom učinkovitošću i održivošću zgrada gospodarske namjene. Europske direktive, rast cijena energije i ciljevi dekarbonizacije sve više utječu na to kako projektiramo, gradimo i upravljamo zgradama, od uredskih i trgovačkih do industrijskih objekata. No, unatoč jasnim ciljevima, u praksi se često otvara niz pitanja. Gdje se zapravo gubi najviše energije, koliko su energetski certifikati stvarno korisni alat, te kako investicije u energetsku učinkovitost učiniti isplativijima. Zbog svega toga, gošća emisije je inženjerka građevine Karmen Kostanić-Jurić, stručnjakinja s dugogodišnjim iskustvom u području energetike, energetskih pregleda i certificiranja zgrada. Tijekom karijere sudjelovala je u brojnim projektima vezanim uz energetsku učinkovitost, dekarbonizaciju i upravljanje energijom u zgradama, a kroz rad u inženjerskom timu tvrtke Tomting radila je na energetskim analizama, savjetovanju i razvoju rješenja za različite vrste objekata, od javnih do industrijskih i komercijalnih. U razgovoru ćemo otkriti niz praktičnih tema. Gdje su najveći gubici energije u zgradama, zašto se energetski certifikati često svode na administraciju, koliko su modeli poput ESCO projekata danas primjenjivi, te što će zapravo značiti europski ciljevi dekarbonizacije za vlasnike i upravitelje nekretnina u idućih 10 godina. Gospođo Kostanić-Jurić, dobrodošli. Hvala vam puno. Ajmo mi odmah na posao, ima puno pitanja. Već više od desetljeća radite na energetskim pregledima i certifikatima zgrada. Kada pogledate Hrvatski fond zgrada danas, gdje smo stvarno s energetskom učinkovitošću, a gdje zapravo mislimo da jesmo? Pa generalno mišljenje svih nas najviše potječe od našeg kvarta. Onako izađemo ujutro na ulicu, idemo na posao i ono što nas okružuje najčešće oblikuje našu svijest. Tako da netko ko živi u novom kvartu u Zagrebu ima sigurno puno bolji dojam nego netko ko živi u nekakvoj starijem selu u Dalmatinskoj Zagori. Ministarstvo graditeljstva objavilo je krajem prošle godine da zapravo fond stambenih zgrada u Hrvatskoj, čak 37% njih spada u ove najlošije energetske razrede. S druge strane, ja moram primijetiti da danas jako puno zgrada postiže i puno, ajmo reći, bolje rezultate kod energetskog certificiranja i da je jako puno novaca iz Europske unije čak uloženo u obnovu, u energetsku obnovu zgrada. Jako mi je drago bilo vidjeti, iako nas je nažalost pogodio potres, ta potresna obnova nije uključivala čisto brzinske sanacije u vidu mehaničke otpornosti i stabilnosti, nego je čak preko 1,5 milijardu eura uloženo i u energetsku obnovu tih zgrada. Tako da definitivno danas smo negdje puno bolje nego gdje smo bili prije 10 godina. Što je jako dobra vijest, valjda će onda i za 10 godina biti još bolje. Što vas je kroz praksu najviše iznenadilo kod zgrada? Koja je najčešća zabluda vlasnika ili upravitelja kad je riječ o potrošnji energije? Pa mene zapravo najviše uvijek šokiralo to kao negdje dođemo, evo oprostite, kod nas je tako kako je, ništa se ne može. Ta nekakva letargija kao tu smo gdje smo, loše su zgrade i ne možemo, jako skupo je, nekakvo neznanje. Uvijek se može nešto napraviti i te neke brze stvari tipa zamjena rasvjete, zamjena prozora koje su poznate sad stvarno diljem javnosti, nije jedino. Postoji jako puno mjera energetske učinkovitosti koje se mogu napraviti sa dobrim nekim financijskim modelima i da rezultati budu puno bolji nego što je poznato javnosti.
Što mislite, zašto nisu ljudi upućeni u te mjere koje postoje? Pa generalno, ja se ovim poslom bavim preko 10 godina i prije 10 godina nije postojao nikakav sustavan način informiranja javnosti. Mi u školama nismo puno učili o energetici i danas ipak stvari idu na bolje. Evo, Tomting je dio E.ON Hrvatske, mi smo 2023. Došli pod njihovo okrilje i nama je jedna od vrlo bitnih stvari educiranje javnosti. Kako se troši energija, gdje se može uštediti energija, što se može napraviti, nekakve quick steps za poboljšanje stanja. Dakle, u svakom slučaju, kao i u svemu, edukacija. Edukacija je tu prva. Dakle, energetski certifikat zapravo jako se često doživljava kao... iskustvo što se tiče da je energetski certifikat podloga za donošenje odluka. Da. I isto koji kod svjesnosti za energetsku uštedu i kod certifikata je bilo prije 10 godina nama država sad nameće, mi moramo imati još neke papire. Međutim, iza tog papira stoji stvarno jedan razrađen sustav izračuna potrebne energije za grijanje, hlađenje, koji uračunava sve vaše energetske sustave u zgradi, kući, industrijskom postrojenju. Vi zapravo dobijete energetsku krvnu sliku svog objekta i obaveze svakog energetskog certifikata, jedno izvješće koje za veću zgradu nije ni tako tanko, u kojem možete naći hrpu mjera, zapravo trebalo bi prikazati sve mjere kojima se može poboljšati energetska svojstva te zgrade. Isto tako mi često ulazimo i u detalje kako financirati te mjere. Znači, ukoliko imamo nekakav najavu nekih fondovskih subvencija, svjesni smo nekih poslovnih modela, uvijek naručitelje upozorimo o čemu se radi. Tu isto bi spomenula ponovno, mi smo često bili kao tvrtka Tomting angažirani samo da napravimo energetski certifikat, gdje su se uistinu, pogotovo u industriji, ljudi zainteresirali nakon što su pročitali mjere energetske uštede, što bi mogli od toga stvarno napraviti. Ja imam u svojoj karijeri divnih primjera gdje iz energetskog certifikata smo mi onda radili idejno rješenje i na kraju bili stručni nadzor i svjedočili stvarnom provođenju tih mjera energetske učinkovitosti. Evo sad smo na primjer dio, to sam već spomenula, E.ON grupe, tako da koja nudi niz načina financiranja energetske učinkovitosti, koja ulaže u izgradnju generacijskih postrojenja, solarnih panela, sustava za povrat topline, gdje onda stvarno imamo način da predložimo konkretno što se može napraviti za poboljšanje energetskih svojstava, a bez neke osobne investicije. Dakle, zapravo su ti energetski certifikati na neki način i mogu biti realni pokazatelji stanja zgrade. Imali, s obzirom da radite i kontrolu tih energetskih certifikata, imali nekad i odstupanja ili su stvarno pokazuju realno stanje zgrade? Pa nama je metodologija za izradu energetskog certifikata, možda ljudi nisu svjesni koji posao iza toga stoji. Znači imate, to je dostupno i na stranicama ministarstva, metodologiju koja sadržava niz matematičkih formula u koji stvarno ulaze vrijednosti, toplinske karakteristike vanjske ovojnice zgrade i u koje ulaze učinkovitosti svih termotehničkih sustava, rasvjete i potrošnje vode u zgradi. Tako da to je jedan numerički model koji stvarno daje jasnu, vrlo objektivnu sliku kakva je potrošnja same zgrade. sad, u naravi puno ovisi o djelovanju čovjeka i kako se mi ponašamo u zgradi, to je nešto što model ne uzima u obzir, tako da ti energetski certifikati stvarno su vrlo objektivni. I htjela bi naglasiti zapravo kad čitate direktive Europske unije, vrlo jasno kažu, prije 10 godina su govorili da su energetski certifikati podloga za skupit bazu podataka, a danas ih smatraju jedinim objektivnim načinom da se dokažu i ostvarene uštede i isplativost određenih mjera, tako da
Europa ih stavlja zapravo kao osnovnu točku za početak neke investicije u energetici zgradarstva. Da, to je meni nekako vrlo zanimljivo, ali isto to što ste spomenuli ponašanje čovjeka koji obitava u tom prostoru i njih trebalo bi educirati kako se nakon nekakve energetske obnove ili poboljšanja ponašati s tim novim recimo sustavima i kako se ponašati u toj obnovljenoj zgradi da bi zapravo svi ti elementi učinkovitosti imali smisla. Pa da, postoji jako puno, pogotovo kod poslovnih zgrada, kod industrijskih zgrada, te organizacijske mjere. Znači mjere koje ništa se neće konkretno ugraditi, napraviti, neće biti radova, neće biti projekata, ali koje značajno doprinose uštedi energije. Naravno, i naša svijest o potrošnji energije, dakle ona dolazi, koliko ona košta, jako puno utječe na konačni rezultat. Zgradonačelnik, središnje mjesto za vaš dom i sve oko njega, samo na Poslovnom FM-u. Found out about you and I.
Zgradonačelnik, središnje mjesto za vaš dom i sve oko njega, samo na Poslovnom FM-u. Vi slušate emisiju Zgradonačelnik na Poslovnom FM-u. Ja sam Ana Leko, a s nama je gospođa Karmen Kostanić-Jurić iz tvrtke Tomting. Gospođo Kostanić-Jurić, kada radite energetski pregled zgrade gospodarske namjene, bilo to uredske, trgovačke ili industrijske, gdje najčešće pronalazite najveće gubitke energije? Pa najveći gubici energije onih starih zgrada su biti transmisijski gubici, to su gubici kroz vanjsku ovojnicu. To su vam stari drveni prozori, to vam je ova fasada što otpada, tu su stvarno... Prirodna ventilacija. Ventilacija je nešto drugo. Prirodna ventilacija vam je baš ovo što prolazi kroz otvoren prozor. Tu, na primjer, kod poslovnih zgrada, kod restorana, kuhinja, bolnica, ukoliko prirodnom ventilacijom je uopće nemoguće ostvariti ugodne mikroklimatske uvjete u prostoru da bi ljudima bilo ok tamo boraviti. Problem je ta mehanička ventilacija bez rekuperacije. Danas toga sve manje ima, ali na tome su vrlo veliki gubici. Meni je bilo interesantno, ja sam puno tih nekih državnih, poslovnih, industrijskih objekata prošla i onda mi je nekako pod radar palo dosta tih čak i stambenih zgrada koje je projektirala vojska prije, koje su bili strašno predimenzionirane u slučaju da se nešto desi. Danas se takve stvari ne dešavaju i onda zapravo ljudi žive u zgradama toliko predimenzioniranim sustavima, toliko nekakvim nisu to ni ugodni uvjeti za život, ali ogromne su potrošnje, ali eto ostala nam je ta kotlovnica, na primjer, iz bivše Jugoslavije. U priručniku energetska učinkovitost i elementi održivosti u zgradama gospodarske namjene, koji je zgradonačelnik u suradnji s partnerima objavio u studenom 2025. dosta govorimo o integriranom pristupu, a znam da ste čitali priručnik. Od ovojnice do upravljanja energijom. Što se u praksi najviše zanemaruje? Konstrukcija zgrade ili način upravljanja energijom? Odličan vam je priručnik, baš smo ga podijelili između sebe u uredu i ima neke jako korisne informacije, ne samo za širu javnost, nego i za nas stručnjake i odlično je to usmjeravanje na integrirani pristup. Ključno je kad se ide u energetsku obnovu da se sagleda međuzavisnost svih komponenti zgrade. Primjer, vi napravite novu kotlovnicu, ona se dimenzionira po tome koliko će vam trebati energije u zgradi i odlučili ste, ok, stara je, često dolaze nekakvi kvarovi ispadi, zamjena ide novi kotao i to napravite i onda za 5 godina idete u obnovu vanjske ovojnice. Čini obnovili vanjsku ovojnicu za 5 godina, sad opet imate predimenzioniranu kotlovnicu. Prema tome, mali potrošači nisu tu problem su tu veliki potrošači i sad prošle godine dobili smo i novi zakon o energetskoj učinkovitosti u zgradarstvu. Jako smo sretni zbog toga da taj zakon je sad izdvojen od zakona o gradnji u biti cilj je kroz energetske preglede velikih poduzeća, znači one dominantne potrošače, prisiliti da razmišljaju sustavno, tako da će se do 3. mjeseca, mislim 27. godine, će biti obavezno Ministarstvu gospodarstva predati akcijski plan u kojem će se jasno onda vidjeti što se planira u sljedećim godinama, baš zato da se ne bi puno novaca ulagalo na neke stvari koje dugoročno nisu učinkovite. To se čini kao dobar sustav. A koliko bi recimo digitalizacija i sustavi upravljanja energijom mogli promijeniti potrošnju u velikim zgradama? Ja se tu govori o nekoliko posto ili o 10% uštede? To vam uvijek ovisi o zgradi. Znači kad stvarno ima zgrada, radite 2 puta istu mjeru na 2 različita objekta, sama namjena objekta značajno mijenja rezultate, a kamoli onda da ja mogu reći kao generalno nekakav sustav upravljanja energijom 1% ili 10%. On može ići do 10%, može ići više od 10%, ali mislim da su ti energy management sistemi ključni
za velike potrošače, pogotovo ne samo radi uštede energije, nego i radi monitoriranja cjeloživotnog nekakvih potencijalnih ekscesa, propuštanja vode, rada po noći kad nešto ne treba. Vi kad imate digitalnu sliku, onda vam je u svakom trenutku jasno točno u kojem dijelu svog sustava zgrade što koliko trošite. Isto tako možete definirati potrebe, možete zagrijavati postepeno prostore unaprijed i tako dalje. A kad si tvrtke postave nekakve ambiciozne ciljeve dekarbonizacije, što je najčešće prva stvar koju moraju promijeniti? Prva stvar je organizacija i mindset, definitivno, jer energetska učinkovitost zvuči jako seksi. I ako pogledate KPI-eve svih velikih tvrtki, uštede u energiji nisu samo nešto što se vidi kao financijska ušteda, nego je to nešto što ćete čuti u njihovim medijskim izvještajima, obraćanju javnosti. Mi ćemo se okrenuti na obnovljivce, smanjit ćemo emisije CO2. To je društveno odgovorno. Međutim, kad dođe do trenutka, ok, šta ćemo mi to točno smanjiti, treba netko ko tehnički se dobro razumije u to. Zato onda se uzimaju tvrtke kao što je Tomting da rade screening, da rade studije potencijalnih ušteda, ili postoje kompanije koje se odluče unutar svoje kuće u odjele energetike zaposliti još par ljudi specijaliziranih za to područje. Ključno je samo shvatiti da nije to nekakva odluka pa se nećemo disati pa neće biti emisija CO2, mislim, nego to su stvarno ozbiljne tehničke mjere koje se moraju, i nisu problemi samo novci, to se moraju projektirati, ishoditi dozvole, mora biti smisleno, organizirano, tako da je ključan taj mindset. Ok, odlučili smo, sad za provedbu se stvarno moramo dobro organizirati. Dakle, odluka, ideja i dalje proces koji traje. EU direktive traže ozbiljna ulaganja u energetsku učinkovitost. Iz vaše perspektive, što je danas najveća prepreka? Novac, znanje ili organizacija projekata? Pa u kapitalizmu se za svaki eurocent natječemo da ode ajmo reći našu branšu. Energetika je uvijek dobro područje za ulaganje, jer ne samo da se ta ulaganja isplate unutar 10 godina, nego i znamo da je dosta volatilne su cijene energije, upitne su i zbog događaja na Bliskom istoku i nekakve rezerve tih energenata i nikad ne znamo što će biti sutra. Kad smo mi jedno kućanstvo koje može još dodatno, ako ne upale toplanu, upaliti klimu pa se grijat, nama to ne izgleda kao veliki problem. Međutim, ako ste vi tvornica koja proizvodi mliječne proizvode pa vam nestane struje, na primjer, ili ako vam se poveća cijena struje, a vi imate, hladnjače koje idu na -40 i to velik broj njih, to su onda značajni utjecaj na vaše poslovanje. Zbog toga novac je definitivno izazov, ali ga se nađe za ovu svrhu. Također, do sad je jako puno europskog novca iz fondova utrošeno u obnovu zgrada, u energetsku učinkovitost. Međutim, europske direktive sve više nalažu da je potreba da uđe privatni kapital da bi se ostvarili, jer ovi ciljevi za 2030. jesu bili ambiciozni, još malo blizu smo da ih dosegnemo. I sve ono što kažu low hanging fruit, sve te lake stvari koje su se mogle napraviti, napravile su se. Za 2050. ambicije su nam puno veće, a moramo napraviti puno ozbiljnije stvari. I Europa, države nemaju novca za to. Definitivno privatni kapital je taj koji će igrati vrlo bitnu ulogu u sljedećih 20 godina. Tako tu bi spomenula, na primjer, u E.ON-u imamo taj PPA model koji je vrlo atraktivan zato jer početno ulaganje je zapravo nula.
investitor ništa ne treba imati novca, nego zapravo se isplaćuje kroz cijenu energije koju vam onda E.ON isporuči u sljedećem periodu godina 5, 10, 15, 20 se otplaćuje ta nekakva ta investicija. I to su nekakvi modeli koji sad dolaze na scenu i koji će biti jako atraktivni u sljedećem periodu. Što se znanja tiče, ja sam stvarno radila s genijalnim ljudima u svojoj karijeri, tako da znanja ima puno, ima super ideja, ima super projekata koji još stoje u ladicama, čekaju na neko odobrenje. To stvarno ne bih rekla da je izazov. Spomenuli ste te PPA modele, a dosta smo i s gradonačelnikom općenito govorili o ESCO modelu, koji je prije 10 godina u Hrvatskoj, posebno kroz projekte koje je provodio APN, bio često istican kao primjer dobre prakse i čak model koji su proučavale i druge europske zemlje. Zašto danas o ESCO projektima čujemo puno manje? Je li problem u tržištu, regulativi ili u samim zgradama koje je sve teže uklopiti u jedan takav model? Pa i mi smo, ekipa iz Tomtinga isto dosta radila određene uloge na tim ESCO projektima. Vjerujem da ovisi o investicijskim ciklusima. Ti ESCO model se koristio uz subvencije Fonda za zaštitu okoliša, prvenstveno ne znam je li kasnije opet bio fond ili netko drugi, ali uvijek je išao nekim valovima. Da li je sad na ovaj zadnji val bio jako velik pa je trenutno malo zatišje ili nešto drugo, nisam sigurna, ali radi se o jako jednom kvalitetnom modelu po kojem je obnovljeno dosta značajnih zgrada u Hrvatskoj, KBC Firule, više bolnica, dječjih vrtića, zatvorske nastambe, stvarno respektabilan broj zgrada je doveden na najmoderniji mogući nivo korištenjem tog modela. I to ne samo, rekla bi, nisto stvar samo energetske učinkovitosti, nego vi kad uđete u tu zgradu, ja sam radila neke podloge u nekim bolnicama za pripremu tog ESCO modela, pa kad uđete nakon par godina obnove vidite da je to stvarno skroz novi prostor. Ti investitori ne rade minimuma, model je dosta zahtjevan, tako da se ulazi i u neke sanacije unutar zgrada. A imate li kakvu informaciju oko zadovoljstva korisnika tih zgrada koje su obnovljene po ESCO modelu? Pa zadovoljstvo korisnika vam je uvijek tu različito. Generalno verifikacije uštede što su rađene, uštede su bile verificirane. Ono što sam ja upoznata... To znači da su ono što je projektirano, to je... ostvareno, tako je. Okay. Tako da su ti modeli dosta dobri. Znači ono što je isprojektirano nije bilo samo slovo na papiru, nego je stvarno rezultiralo uštedama energije. Korisnici su uglavnom zadovoljni, opet varira od tehničkog, nije to sad direktor, nego nekakav rukovoditelj tehničkog odjela u konkretnoj zgradi, da li je njemu i dosta je tu i subjektivan dojam, ali mislim da su rezultati stvarno jako, jako dobri. Onda se možemo samo nadati da će biti još više ESCO projekata. Sad hoće li biti ESCO projekata, to je isto interesantno. To tržište financijsko, to područje kod tehničara jako slabo razumijem i uvijek meno ti novci, kao pa daj, ajmo u kilovat sate, a ne u eure, ali i tu se smišljaju neki novi modeli. I ovaj PPA o kojem smo malo prije pričali nije nešto što je prije 10 godina bilo na našem tržištu, što sad je. Pitanje je što će doći sutra. Znači, Hrvatska ima obvezu provesti tu politiku dekarbonizacije. Ona će to sigurno spustiti na pravne osobe, nekako će to i malom čovjeku doći u svakodnevnicu. Sigurna sam da će i banke i razne, da li su to nekakve ESCO firme ili neko kao E.ON, ponuditi na tržištu nešto interesantno sa financijskog aspekta. Svi će se morati prilagoditi da bi se ciljevi ostvarili. Naravno. Zgradonačelnik, središnje mjesto za vaš dom i sve oko njega, samo na Poslovnom FM-u.
Zgradonačelnik, središnje mjesto za vaš dom i sve oko njega, samo na Poslovnom FM-u. Vi slušate emisiju Zgradonačelnik na Poslovnom FM-u. Ja sam Ana Leko, a s nama je gospođa Karmen Kostanić-Jurić iz tvrtke Tomting. Gospođo Kostanić-Jurić, kada govorimo o održivosti zgrada, često se fokusiramo na energiju. Koliko je važna i tema samog materijala, ugljičnog otiska gradnje i životnog ciklusa zgrade? Iznimno važna i to je, znači kad sam ja počinjala raditi prije 15 godina, onda je to pitanje je li energetski certifikat samo papir, bilo je isto pitanje što vi to obnavljate, onako emitirate CO2 proizvodnjom tih materijala, tih vuna, proizvodite nove kotlove, to je strašan teret na okoliš. Life Cycle Assessment, LCA analiza je nešto što je u Hrvatskoj relativno novo zadnjih godina. Znam da Građevinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu provodi edukaciju za izradu LCA analize pojedinih proizvoda i jako interesantno zapravo vidjeti kako korištenje pojedinog materijala utječe generalno i na tržište i kolika je njegova emisija CO2 i da li je stvarno onda ta obnova potpuno energetski, ne energetski nego emisijski učinkovita. Mislim da ovo što smo sad podigli svijest o potrošnji energije, mislim da danas stvarno je među ljudima podignuta ta svijest. U sljedećem nekom valu mislim da će LCA analize i deklaracije proizvoda i njihovog utjecaja na okoliš biti nekakva sljedeća hot topic u ovom području održivosti. Valjda hoće. A vi se u svom znanstvenom radu dotičete i biomase i novih materijala, kad smo se već materijala dotakli. Vidite li u građevinskom sektoru potencijal za veću primjenu tih sekundarnih materijala ili otpada iz energetike? Apsolutno. Kako? Evo, ja često čitam izvještaje EIA, International Energy Agency. Oni dosta raportiraju zapravo o smanjenju dostupnih resursa svih sirovina i nevjerovatno je i pjesak se daje, meni je pjesak interesantan baš iz područja mog znanstvenog rada. On se za sve koristi i nismo svjesni koliko utječe i na razine mora, na staništa i kako nema ne nafte da nema dovoljno, nego doslovno ni pijeska nema dovoljno za potrebe za koje sve meni je bilo zanimljivo pročitati. On se koristi i za proizvodnju mikročipova, i za beton, i za silikonske umetke. Evo primjer. Tako da, s druge strane, građevinska industrija je tu dosta onako up to date. Danas vi više nemate betona koji nije miješan s nekim otpadnim materijalom. Nekako mi smo se na to navikli i uopće ne istražujemo detalje koji nam beton dolazi na gradilišta. Bitno je da on ima svoju deklaraciju. Malo nam je tu regulativa isto izazovna, kao i kod svega ostalo kad se neke promjene događaju. Međutim, sve više se okreće građevinski sektor oporabi, a ne iskorištavanju izvornih sirovina. Ja stvarno vjerujem da će se tu značajno utjecati na smanjenje emisija CO2 jer imate, znači smanjujete eksploataciju sirovine i još nemate deponiju nečeg što uklanjate, nego uporabljujete za daljnju namjenu. Građevinski sektor je tu stvarno izvrsna prilika za uporabu dosta materijala. Eto, malo pozitive. A kada pogledamo u nekakvih idućih 10 godina, kako će izgledati tipična poslovna zgrada koja je stvarno energetski održiva? Za 10 godina živimo u vremenu kad je jedino što je izvjesno neizvjesnost. Jako teško je govoriti što će biti do godine, a kamoli što će biti za 10 godina. U Hrvatskoj nekako taj građevinski sektor se dosta sporo mijenja, međutim odete u Japan pa vidite kako, ne znam, robotske izrade zgrade ili neke takve stvari, onako baš ima wow stvari.
Ja ću dosta subjektivno na ovo odgovoriti. Ja vjerujem da će za 10 godina svaka nova zgrada imati digitalnog blizanca. Znači da ćemo prvo sagraditi na računalu prije nego što krenemo u stvarnu izgradnju. Da ćemo doslovno moći kliknuti na svaki element, na svaku utičnicu, na svaki komad izolacije gdje ćemo imati podatak odakle je to došlo, od čega se to sastoji, koliko je bila emisija CO2 za vrijeme proizvodnje i da ćemo imati točno podatak koliki je toga životni vijek. I sad što ćemo iz toga dobiti? Održavanje. Vama, ljudi nisu svjesni, mi kad projektiramo zgrade, mi ih projektiramo na 50 godina. Što znači da niste kupili stan za svoju 3. generaciju i za vas, za svoje praunuke, nego kupili ste ga za sebe. Amerikanci tako uistinu i ulažu i žive. Vjerujem da će ovakvi modeli nam omogućiti da imamo bolja ulaganja u održavanje, da preventivno održavamo i da produljujemo taj životni vijek, ne čisto u vidu mehaničke otpornosti i stabilnosti da te zgrade stoje, nego i da zgrada izgrađena za 10 godina bude i 2160 dovoljno atraktivna da se u njoj živi. Znači da se ta trajnost i materijala i prostora produlji. Dakle, sve je zapravo na kraju stvar u održavanju. I taman će se lijepo nadovezati sljedeće pitanje za kraj. Kada biste upraviteljima zgrada, investitorima ili tvrtkama koje upravljaju velikim nekretninama mogli dati samo 3 kratka brzinska savjeta za energetsku učinkovitost, koji bi to bili? Učite, čitajte, informirajte se, pitajte stručnjake i planirajte dugoročno. Odlično. Hvala. Stigli smo i do kraja, puno toga smo rekli, ali želite li možda dodati još nešto što nismo iskomentirali, a moglo bi slušateljima biti korisno? Pa definitivno bi se osvrnila možda baš na zadnje pitanje, ovo informirajte se, stvarno pozivam slušatelje da kontaktiraju, ne moraju kontaktirati Tom Ting, mogu kontaktirati bilo koju tvrtku koja se bavi energetskim certificiranjem za podatke o potencijalnim mjerama uštede. Nije stvar, znači nama stvarno nije želja davati ljudima certifikate da s njima mašu kod prijave za kredite za banke, nego je fora da se okrene u izvještaju zadnje stranice, da se pročitaju te mjere energetske učinkovitosti i da je stvarno ostavimo sutra bolji svijet i energetski učinkovitije zgrade iza sebe. Uz ovu dodatnu informaciju, gospođo Kostanić-Jurić, hvala vam najljepše na razgovoru. A vi, cijenjeni slušatelji, već znate da svaka zgrada, bila ona poslovna ili privatna, ima svoju priču i svaka zaslužuje biti ispričana u emisiji Zgradonačelnik na Poslovnom FM-u. Ispričamo te priče zajedno. Ja sam Ana Leko, urednica emisije i do idućeg susreta srdačan pozdrav. Vi slušate Poslovni FM, emisiju Zgradonačelnik, prvu jedinstvenu emisiju na hrvatskom medijskom nebu koju u partnerstvu pripremaju prvi poslovni internet i podcast radio, Poslovni FM i portal Zgradonačelnik HR, prvi online savjetodavni servis za svakog suvlasnika u Hrvatskoj, samo na Poslovnom FM.